Povodom Dana državnosti, delegacija grada Crikvenice, HVIDRA-e i udruge veterana Domovinskog rata Crikvenica položili su vijence poginulima za domovinu na mjesnom groblju Jadranovo i Dramalj u Parku hrvatskih branitelja u Crikvenici te u Selcu. Odajmo minutom šutnje počast svim palima za domovinu. Gradonačelnik Damir Rukavina građanima je povodom Dana državnosti uputio čestitku u kojoj stoji: od povijesne odluke Hrvatskog sabora o proglašenju suverene i samostalne Republike Hrvatske prošlo je punih 20 godina. 25. lipnja ove godine ponosno slavimo dva desetljeća neovisnosti naše domovine te izražavamo zahvalnost svim hrvatskim braniteljima koji su obranili našu slobodu u Domovinskom ratu. Zahvaljujući njima, Republika Hrvatska danas je moderna demokratska država, članica NATO saveza, a uskoro i punopravna članica Europske unije. Tim povodom svim građankama i građanima grada Crikvenice i Republike Hrvatske upućujem iskrene čestitke povodom Dana državnosti.